Pozdrav svima, u prošlom tutorialu radili smo prikazivanje podataka iz naše array liste. U ovom tutorialu radit ćemo izmjenu podataka koje se nalaze u našoj array listi. Započet ćemo pisanjem prvog metoda. Metod je private void, nazvat ćemo ga izmjeni podatke, a kao argumente ovog metoda napisat ćemo string id jer ćemo da po njemu da znači raspoznajemo koji je zaposleni u pitanju. Zatim string ime prezime jer želimo da ime i prezime radnika budu omogućeni za izmjenu, znači da se mogu mijenjati ime i prezime radnika ukoliko smo pogriješili pri unosu. String radno mjesto, također želimo da imamo mogućnost da izmijenimo radno mjesto iz razloga što možemo unijeti pogrešno radno mjesto ili zato što se radno mjesto zaposlenog može promijeniti, znači na radnom mjestu. I još ćemo napisati jlabel slika jer želimo da promijenimo možda sliku radnika, i jtable da bi na kraju mogli da prikažemo nove podatke. Sada u tijelu metoda pozvat ćemo iz klase, znači našu klasu slika, slika s jednako je new slika. Zatim ćemo napisati naš iterator sa parametrom radnik, nazvat ćemo ga it i rećemo this.collective.iterator. Zatim jedan brojač, znači tipa int, jednako nula. I napisat ćemo while petlju koja će da se vrti sve dok se u našoj listi nalazi neki radnik. Znači it.headnext. I u tijelu ove naše petlje samo dodamo na jtable, nazvat ćemo ga tabela, to smo zaboravili. I u tijelu znači naše while petlje napravit ćemo radnika, radnik jednako je iterator.next. I sada uslov, znači ukoliko je to radnik sa id-om željenim koji smo znači dali u našem argumentu, if radnik.getid tačka equals id, pa ovdje ćemo napisati this.collective. Sad znači pristupamo radniku sa tim id-om, ali da bi znali koji je po redu radnik u pitanju, pošto se u listi pristupa znači po indeksu, zato će nam služiti ovaj brojač. Znači this.collective.get i vidimo da je parametar int, znači indeks, brojač, tačka, i sad ćemo tom radniku koji ima indeks brojača da podesimo ostale parametre, znači set ime prezime, a prosledimo ime prezime, this.collective.get opet brojač, kažemo set radno mjesto i this.collective.get brojač, set slika, a kao argument metoda set slika proslijedit ćemo znači našu klasu slika, to je s koju smo napravili, znači evo ovdje. Znači s tačka, vrati bajtove slike i kao argument proslijedimo sliku. Zatim ćemo pozvati metod prikaži podatke u tabeli. Proslijedit ćemo našu tabelu kao argument i brojač će se uvećavati kako naš iterator bude prolazio kroz listu. Odnosno, brojač ćemo da
katujemo odavde, znači da posle if naredbe, a u if naredbi ćemo reći ukoliko znači nađemo radnika sa ovim ID-em, izmijenit ćemo njegove podatke i zaustavit ćemo while petlju naredbom break. To bi bilo to za ovaj metod, znači ovaj pomoćni metod koji ćemo pozvati u jednom drugom metodu. A taj metod ćemo nazvati znači public void i nazvat ćemo ga samo izmijeni. Ovaj metod će da ima dosta argumenata. Prvi argument će biti jtextfieldid, zatim jtextfield ime, prezime, zatim jtextfield radno mjesto, jtextfield datum posljenja, zatim jlabel slika. Prećemo u novi red, ovdje ćemo napisati jtextfield pretraga, odnosno jlabel broj podataka, jlabel vrijeme pretrage i jtable tabela. I sada znači u tijelu ovog metoda pozvat ćemo ovaj gore metod izmijeni podatke. Znači idemo izmijeni podatke. Prvi argument koji ćemo proslijediti jeste id.getText, zatim ime prezime tačka get text, zatim ćemo radno mjesto tačka get text i ovdje ćemo sliku i tabelu. I drugi metod, to je metod osvježi. Tu ćemo pozvati ID, ime prezime, radno mjesto, datum zaposlenja, sliku, pretragu, broj podataka, ime pretrage kao argumente. Sada smo završili sa metodima za izmjenu podataka. I vrijeme je da se vratimo u našu klasu radnici GUI. Idemo na Design View. Desni klik na izmijeni. Events, Action, Action Performed. I znači ovdje ćemo sada da pozovemo naš metod izmijeni. This.k. Samo da snimimo. Izmijeni i ovdje ćemo text field ID, ime prezime, text field radno mjesto, text field datum zaposlenja, label slika, text field pretraga, label broj podataka, a ovdje ćemo label vrijeme pretrage i tabela. Znači vratit ćemo se u našu klasu kolektiv i kada smo pozvali sada ovaj metod izmijeni podatke, kliknut ćemo na ime prezime, tačka get text i stavit ćemo još to uppercase i radno mjesto tačka get text, opet ćemo ovdje to uppercase. Posle ovoga metoda osvježi, pozvat ćemo metod serializuj this.collective, pokrenut ćemo naš projekat još jednom. Izabrat ćemo znači radnika, recimo Petar Perić, web designer, izmijeni, vidimo da su sad velika slova, ugasit ćemo projekat, pokrenut ćemo ponovo i vidimo da se sada deserializovalo, znači sada je tu naš radnik kome smo malo prije izmijenili podatke. Toliko u ovom tutorialu, znači u sljedećem tutorialu radimo pretragu podataka koji se nalaze u array listi kolektiva. Do sljedećeg tutoriala, doviđenja.